Pa evo, drago mi je reći da već 13. godinu surađujemo odlično sa Pula filmskim festivalom, što zapravo govori u prilog da Pula filmski festival je događaj od iznimnog značaja za Hrvatsku, i to ne samo u kinematografiji, nego općenito kulturi. Mi smo kao i svih 13 godina pokrovitelji i jedna od stvari, znači drago nam je da podržavamo vodeće festivale, sa financijskom pomoću, naravno infrastrukturom također. Ono što mi je jako drago za reći da će naši korisnici Max TV-a imati priliku kao i svake godine do sada neke filmove iz pulskog repertoara pogledati odmah nakon projekcije u Puli i u Max TV videoteci. Prema onome što sam čula i najavama, ono, brojna filmska izdanja svjetska i domaća su odlično, pa evo pozivam još jednom sve da dođu na Pulu ove godine.